vaša djeca, 60 godina, molim vas, veliki pristup. I za ovu prigodu pripremili smo doista za ovoliko publike preljepih točki, pa ćemo nastupiti odmah sa onim najmanjima. Prvo je znači Sunčeva pjesma, mali zbor iz vrtića. Kojeg? Sunco. Sunco kret, pa onda molim vas pjesak dok se ovdje nalazi. Stavi lijevu ruku van, stavi lijevu ruku napijem i potresu
Riječ je o literarnom radu koji će pročitati Jelena Borovčak iz osnovne škole Eugena Kubičića. Molim uvaženi puk za pljesak. Cvijeće liče, sjemenka buduće ljubice u snu veselo kliče. Čarobne li prirode, raste mu tu bajno. Moj miris i cvijet zadivit će u njegovu manju. Malo veće, mađo rekinje, iz osnovne škole Eugena Kubičića. Sometimes it
znao. Mnoštvo bih riječi u nju nabacao. Pisao svašta, bez reda i rime. Čak bih napisao i svoje ime. Slagao redom, kako znam. Važno da pjesmu napišem sam. A onda sretan čitao tati za veliki osmijeh koji će mi dati. La cucaracha, južnoamerička narodna baštica. Sad će biti malo na francuski način, a dolaze nam iz područne škole Josipova Eugena Kumičića. Možu redkinje, ali La Paris. To je dar iz jedne meni drage ruke